Dobar dan. Radnici KTK Visoko, koji već 8 dana štrajkaju glađu u krugu svog poduzeća, nakon odluke Vlade Federacije o raspodjeli sredstava prekinuli su štrajk glađu. Sredstva u iznosu od oko 230 tisuća maraka bit će doznačena nakon što odluka stupi na snagu. Za 47 radnika KTK Visoko, koji od 2013. godine čekaju uplatu doprinosa kako bi ostvarili pravo na penziju, konačno lijepa vijest. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine donijela je odluku kojom Agenciji za privatizaciju Federacije Bosne i Hercegovine odobrava da sa posebnog računa od prodaje predmeta Goruša privrednog društva KTK Visoko u maloj privatizaciji uz saglasnost Razvojne banke i Porezne uprave doznači 234.575 maraka koje će biti raspoređene na račune Federalnog zavoda za PIO, Federalnog i Kantonalnog zavoda zdravstvenog osiguranja te kantonalne službe za zapošljavanje. Mi smo donijeli odluku da se raziđemo sad za ovo vrijeme sa stvari administracije, kako će to završiti, složiti, tako da nema razloga da oni čekaju dalje da budu dole, da se muče, da znako su izmučeni, bolesni, gladni, žedni, eto, tako. Iscrpljeni i lošeg zdravstvenog stanja, iako očekivano, radnici su s dozom nepovjerenja primili ovu vijest. Nadaju se da će ona biti u potpunosti realizovana, kao i to da će radnici koji su u drugoj grupi lakše doći do zaslužene penzije. Sad za sad mi ćemo, evo, preko vikenda biti kućama, u ponedjeljak se ponovo mi sastajemo da pratimo situaciju, treba neke dokumentacije, ona da se završi, koliko bude išta, ikakvih problema, mi nastavljamo, znači, istog momenta, jer nećemo dozvoliti da nas ponovo lažu. Mislim da ne bi sad trebalo biti problema, ali eto. Ovom odlukom KTK Visoko je dužan za 47 radnika uplatiti doprinose. Odluka stupa na snagu od dana objavljivanja u službenim novinama Federacije Bosne i Hercegovine. Ministarstvo unutarnjih poslova Republike Srpske pojačalo je mjere sigurnosti u ovom entitetu zbog informacija da bi pojedini radikalni krugovi mogli ugroziti institucije Republike Srpske ili glasačka mjesta na dan referenduma. Pripadnici MUP-a su u pripravnosti sa dugim cijevima, rekao je Lukač, kako zbog predstojećih izbora i informacija kojima raspolaže MUP, tako i zbog referenduma. Na sastanku sa predsjednikom Narodne skupštine Republike Srpske Nedjeljkom Čubrilovićem, Lukač je konstatirao da je sigurnosno stanje u Republici Srpskoj stabilno i zadovoljavajuće. Ne samo referenduma, već ovih dana, s obzirom na informacije koje raspolažu naše institucije, imali smo kroz naše mjere koje provodimo određene informacije da pojedinci vezani za vehabijski pokret mogu ugroziti svojim djelovanjem institucije Republike Srpske ili čak i za referendum određena mjesta, ali policija Republike Srpske će to smatrati terorizmom i odgovoriti na adekvatan način. Potpredsjednik Republike Srpske Ramiz Salkić kazao je da je vlast u Republici Srpskoj i pored odluke Ustavnog suda BiH intenzivirala aktivnosti na provođenju neustavnog i nezakonitog referenduma. Time se, dodao je Salkić, izravno krši i negira odluka Ustavnog suda BiH, što je kažnjivo kaznenim zakonom, kaznama od 6 mjeseci do 5 godina. Salkić je pozvao Ministarstvo unutarnjih poslova Republike Srpske da stavi u funkciju sve raspoložive resurse i spriječi moguće provokacije ekstremnih grupa. Vlast pozivamo da u bošnjačkim naseljima ne instaliraju biračka mjesta, jer sve bošnjačke političke partije, nacionalne grupe i pojedinci jasno su rekli da ovaj referendum nije ništa za nas, da ga mi ne želimo. Vojni umirovljenici Armije Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća obrane najavili su prosvjede za ponedjeljak 26. rujna 5 do 12 ispred zgrade federalne vlade. Njihov jedini zahtjev je, kako kažu, da federalna vlada utvrđeni prijedlog zakona o povoljnom odlasku u mirovinu branitelja uputi u parlamentarnu proceduru. Nakon dugogodišnje borbe i više od 4 mjeseca od kako su im zakonodavne vlasti obećale da će zakon uputiti u parlamentarnu proceduru, borci okupljeni u Saveze i Udruženja vojnih penzionera u Federaciji BiH pokušat će protestima ispred zgrade vlade tražiti ispunjenje njihovog jedinog zahtjeva. Izmjene i dopune zakona na prijedlog interresorne grupe i prijedlog ministra za pitanje boraca vlada je utvrdila na 53. sjednici u maju mjesecu i ono što traži ova koordinacija
s pravom jeste da utvrđeni zakon na 53. sjednici vlade federacije bude upućen u proceduru donošenja u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. Penzionerima penzionisanima u periodu od 1997. do 2008. godine dolaskom, kako kažu, takozvane platforme i novog zakona o povoljnom penzionisanju branitelja odbrambeno-oslobodilačkog rata, penzije su umanjene i do 70%. Vojni penzioneri žele da im tim zakonskim tekstom budu vraćena ranije stečena prava. Ovdje se ne radi da mi tražimo nekakva povećanja, nego se radi o vraćanju oduzetih prava, legalno stečenih prava koji su nam oduzeti ovim zakonom. U suštini oni traže da im se vrati visina penzije koje su stekli po uvjetima u vrijeme penzionisanja, a bile su bazirane na doprinosima uplaćivanim u Federalni zavod PIO i radnom stažu. Dugogodišnja agonija natjerala ih je da, kako kažu, na drugačiji način primoraju vladu da pristupi donošenju konačnog rješenja. Nama nije ništa drugo preostalo nego pokušati se izboriti za svoja prava na ovakav način. Kažu da im nije poznato zašto aktualna vlada ne upućuje prijedlog novog zakona u parlamentarnu proceduru. Bilo je više pokušaja da se članovi sastanu sa premijerom Federacije BiH, ali ističu bez rezultata. Jasmin Čoloman drugostupanjskom presudom Apelacijskog suda BiH osuđen je na 3 godine zatvora zbog zločina u mjestu Počulice kod Viteza u travnju 1993. godine. Prvostupanjskom presudom Čoloman je 6. srpnja prošle godine oslobođen optužbe da je počinio ratni zločin nad civilima, nakon čega je uslijedila žalba tužiteljstva BiH na ovu presudu. Nakon obnovljenog suđenja, vijeće je Čolomana proglasilo krivim da je sa neidentificiranim licem ubio 3, a ranio 9 hrvatskih civila, koji su bili zatvoreni u domu u Počulicama. Čoloman je osuđen kao pripadnik 7. muslimanske brigade armije BiH. Završena je 3. po redu europska radionica o suočavanju sa prošlošću opterećenom nasiljem u BiH. Na 7-dnevnoj radionici sudjelovalo je 20 ljudi iz 6 europskih zemalja koji su posjetili 4 mjesta masovnog stradanja u BiH. Projekt je organiziralo Međureligijsko vijeće BiH uz podršku fondacije Maximilian Kolb. Iz Međureligijskog vijeća poručuju da je cilj ovog projekta potaknuti dijalog između svih naroda koji su dali žrtve u ovom ratu. Početak dijaloga jeste početak slušanja i mi kroz ovaj naš projekat u stvari i razvijamo kulturu slušanja. Moramo prije svega biti spremni da saslušamo drugu stranu. Pa, iako nekada ne bi nam bilo drago to što čujemo. Njemačko-poljska katolička fondacija Maximilian Kolb uspostavljena je sa ciljem da doprinosi i pomaže pomirenju u Evropi. Kako kažu, nisu došli da nas uče, već da učimo zajedno. Jedno od iskustava koje smo stekli radom širom Evrope je da morate poštovati žrtve, morate poštovati mrtve, jer ako ne poštujete njih, ne možete poštovati ni žive. Svakako, žrtve moramo poštovati bez obzira na njihovu naciju. Radionica je podrazumijevala vođenje jedne međureligijske i međunacionalne grupe ljudi s stratištima Srba, Hrvata, Bošnjaka i Jevreja. Najbolji način suočavanja jeste razgovor sa žrtvama, da sami sebi posvijestimo da bol nema naciju, nema vjeru, da rana svakoga isto boli. Nakon suočavanja sa bolnom prošlošću, ljudi vjere moraju naći način da oproste, jer to je jedini put koji vodi pomirenju i vraćanju povjerenja među narodima. Na konferenciji Jadranski forum mladih 2016 sudjeluju predstavnici vlasti, poduzetnici te nevladin sektor. Kroz debate panelisti fokusiranjem na probleme i položaj mladih u BiH postiču ih da se više angažiraju i doprinesu stvaranju povoljnog ambijenta za njihov ostanak na ovom području. Penzioni fond puni MMF. Bilo bi jako lijepo da naši političari i ljudi moje generacije shvate vrlo jednostavno ako sad ne ulažete u mladost. Hajde što ste sebični pa ne želite pomoći drugima, znajte za 20 godina vi ćete imati problem isti kao ova sada generacija i još gori sa penzijama jer penzija neće biti. Prednost Švedske što smo isto danas spomenuli je to da premoštavanje između potrebe tržišta i obrazovanja je jako dobro riješeno, jako dobro zapaženo, znači strateški se usmjerava, tako da mladi u tom smjeru možda ne moraju da dođu do ove stupice gdje se danas naši mladi nalaze pa se pitaju pa šta je se desilo. U Centru za biznis i inovacione tehnologije u Tuzli uskoro će biti zaposleni mladi stručnjaci informatičari. Uključujemo naš informativno-tehnički centar u Tuzli. U studiju pozdravljamo kolegicu Čanović. Mirela, dobar dan.
Dobar dan, Sanja, tebi i našim gledateljima. U Tuzli je okončana peta faza razvoja Centra za biznis i inovacione tehnologije. Riječ je o petoj zgradi potpuno opremljenoj za razvoj i rad kompanija iz polja informacijono-komunikacionih tehnologija. U pitanju je projekt Grada Tuzla, kojim su za sada planirana još 4 slična objekta u centru grada. Prostor obuhvata oko 600 kvadratnih metara i u potpunosti je prilagođen potrebama kompanija. Jedna od kompanija koja je ranije koristila pogodnosti centra je Bajkom, čiji su suosnivači i dva Bosanca. Bajkom se bavi razvojem komunikacionog softvera. Mi smo dio Bajkom Systems grupacije koja ima sjedište u Velikoj Britaniji. Misija kompanije, pored svega, je da zaposli ambiciozne mlade ljude, da nastojimo, znači, da ostanu živjeti i raditi u Bosni i Hercegovini. U novo otvorenom petom prostoru BIT centra u početku će raditi 30 osoba s tendencijom daljeg rasta broja uposlenih. Do sada je kreirano oko 55 kompanija i preko 500 ljudi radi u tim kompanijama. Želio bih napomenuti jako bitan razvoj fakulteta elektrotehnike, jer sada je trenutno oko 200 ljudi. Nama je bitno da fakultet ima što veću bazu, ali kvalitetnih ljudi koji mogu da se zaposle ovdje. Većina ljudi koji završavaju fakultet mogu ovdje da nađu posao. Gradske vlasti prepoznale su informacijono-komunikacione tehnologije kao jedan od pravaca razvoja, pa shodno tome planiraju tokom naredne 4 godine otvaranje sličnih poslovno-inkubacionih prostora na još 4 lokacije. Na Kapi idemo u ovu zgradu na gornje spratove, idemo u potkrovlje Doma mladi sa jednim velikim co-working centrom, a već se renovira prostor u Mejdanu za prvi centar za robotiku na Balkanu, koju radimo sa Minhen Tuzla. Po okončanju planiranih faza trebao bi biti stvoren prostor za upošljavanje oko 1000 mladih, uglavnom inženjera koji bi inače najvjerojatnije napustili ovu zemlju. A s ciljem investiranja u Tuzlanski kanton, u Tuzli je danas upriličen sastanak domaćih i privrednika iz Turske. Između ostalog, dogovoreni su posjete sajmovima te promocije BH proizvoda u Turskoj. U posljednje vrijeme Tuzlanski kanton se sve više ističe u znaku privrede, te je interes inozemnih privrednika za saradnjom veći. Između ostalog, ovo područje je zanimljivo i zbog činjenice da su sa Tuzlanskog aerodroma uvedeni kargo letovi, posebno interesantni turskim privrednicima. Mi polazimo od toga da tamo gdje se ulaže, gdje se investira, gdje se stvaraju nova radna mjesta, gdje se poboljšava produktivnost i gdje naravno cvate trgovina, smatramo da na takvim lokacijama može biti samo mir. Tursko udruženje BIGMEV je već domaćim privrednicima ponudilo učešće na sajmovima s ciljem bolje prezentacije BH proizvoda po simboličnim cijenama od 111 maraka za smještaj i prijevoz. Mnogi od prisutnih domaćih privrednika u ovako konkretnim potezima vide svoju šansu za inozemni plasman robe. Među njima je i proizvođač prirodnih sokova od aronije, kupine i jabuke iz Gornje Tuzle. U skoroj budućnosti planiramo sve da izvozimo naše proizvode, zavisi kako na koji način uspijemo da to sve organizujemo i da nađemo distributere za naše proizvode. Na taj način da pokažemo sa čime tu privreda Tuzlanskog kantona raspolaže, da u suštini pokažemo u kakvom zamahu je privreda Tuzlanskog kantona. U zadnje vrijeme imamo povećanje izvoza naših proizvoda u Tursku za 17% i u cilju toga daljega poboljšanja spoljnotrgovinske razmjene Tuzlanskog kantona i privrede Turske, mi želimo da u narednom periodu ovim susretima unaprijedimo tu saradnju. Također je istaknuto da je inozemnim privrednicima Tuzlanski kanton i geografski zanimljiv s obzirom na to da graniči sa Evropskom unijom, što dodatno podiže konkurentnost na tržištu. Sanja, bilo je to sve što smo vam pripremili za danas iz Tuzle. Doviđenja i ugodan vikend. Hvala Mirela i ugodan vikend. A nakon Tuzle slikom idemo odmah u Mostar, gdje će zbog smrti triju beba Federalna uprava za inspekcijske poslove provesti istragu na odjelu neonatologije kako bi se utvrdilo što je dovelo do tragičnog ishoda. Opširnije će kolege iz Mostara. Adla, dobar dan.
Dobar dan, Sanja. U samom mjesec dana na odjelu neonatologije klinike za dječje bolesti Sveučilišne kliničke bolnice Mostar umrle su tri bebe. Roditelji tvrde da su umrle od zaraze bakterijom iz probavnog trakta, što u bolnici oštro demantuju. Ipak, kako si i sama kazala, kantonalni ministar zdravstva zatražio je od Federalne uprave za inspekcijske poslove da na odjelu neonatologije provede inspekcijski nadzor. Iz odjela neonatologije izričito tvrde da bakterija Klebsiella pneumonija nije uzročnik smrti tri bebe koje su na odjel dovedene iz dva različita rodilišta. Bebe su bile nedonoščad, rođene prije 37. tjedna trudnoća, a majke su imale određene zdravstvene probleme. To što su imale hemokulturu sterilnu na samome dolasku ne znači da nisu bile kolonizirane. Međutim, njihov odbrambeni sustav, njihov organizam je bio neotporan na tok uzročnika. U klinici tvrde da su nakon prošlogodišnje pojave ove bakterije koja je prouzročila smrt triju, a zarazila sedam beba, mjere opreza pooštrene. Povjerenstvo za intrahospitalne infekcije dolaze, redovno se uzimaju brisevi, radnih površina, osoblja, infuzionih pumpa, respiratora, katetera. Prema tome, što se može i potvrditi, kod nas nije nađena Klebsiella. Ipak županijski ministar zdravstva zatražio je nadzor i provjeru Federalne uprave za inspekcijske poslove. Očekuje se da bi zdravstveni inspektor ovih dana mogao taj nadzor i izvršiti te dati konačno odgovor na pitanje što je točno prouzročilo smrt triju beba. Sve dok nemamo službeno očitovanje Sveučilišne kliničke bolnice Mostar i sve dok nemamo cjelovito izvješće o provedenom inspekcijskom nadzoru zdravstvenog inspektora, ne možemo i ne smijemo i nije dobro u ovom trenutku prejudicirati bilo što. No ovaj slučaj ponovno povlači pitanje kvalitete zdravstvenih usluga zbog kojih u konačnici ispaštaju i pacijenti, ali i zdravstveno osoblje. Liječnika manjka, ali tu su i neuvjetni prostori, poput onih u Mostarskoj klinici za neonatologiju, kroz koju godišnje prođe oko 2000 malih pacijenata. Na području Mostara dugi niz godina roditelji učenika osnovnim školama plaćaju svojevrsnu odštetu, odnosno trošarinu za popravak ili unapređenje školske imovine. Kako je zakonom, osnovno obrazovanje okarakterisano kao besplatno za svu djecu. Trošarina se naplaćuje po principu dobre volje. No u udruženju roditelja Naša djeca 2014 tvrde da se ni takvo nešto ne bi smjelo događati. Priču o naplati trošarina pokrenuli su pred početak ove školske godine, spremni da istraju do kraja. Trošarina koju roditelji daju osnovnim školama plaća se na godišnjem nivou. Koristi se, kako to najčešće u školama obrazlažu, za održavanje objekata i saniranje nastalih šteta. Trošarina pritom nije obavezujuća. Roditelji sami odlučuju da li će novac donirati školi. U nekim školama roditelji na dobrovoljnoj bazi pomažu taj dio. Najbolje bilo kada bi vlasti na svim nivoje, počeši od općinskog, kantonalnog i državnog, obezbijedile sredstva svim školama da roditelji ne moraju izdavati sredstva. Međutim, stanje je takvo kako jeste. To uskakanje roditelja ondje gdje zakaže vlast za mnoge je besmisleno. Grad Mostar kao osnivač dužan je osnovnim školama za sve potrebe osigurati sredstva, kažu. Ne slažu se ni s prikupljanjem novca za saniranje mogućih šteta. To treba biti trošak roditelja, nemarnog učenika. Sasvim je nepravično i neutemeljeno generalizirati i primijeniti taj namet na sve roditelje. Nije financijski aspekt taj koji je u slučaju trošarina najveći problem, tvrde u udruženju Naša djeca 2014. U pojedinim se školama, kažu, nad učenicima vrši ekonomsko nasilje. Riječ je o nasilju razrednika nad svojim učenicima koji plaćanjem trošarine uvjetuju izdavanje svjedodžbi, odnosno đačkih knjižica, a to je protivno odredbama zakona. Pozivaju se u udruženju na zakon i propise koje im je rastumačila kantonalna prosvjetna inspekcija. Osnovno je obrazovanje besplatno, pa škola ne smije vršiti naplatu novčanih sredstava od učenika po osnovu solidarnog plaćanja učinjene štete, upisnine i slično, stoji u inspekcijskom obrazloženju. Ukoliko se takve radnje događaju u školama, sigurno će neki od roditelja ili netko od prosvjetnih djelatnika naći načina da o tome izvijesti inspekciju.
podnositi prijave nadležnoj inspekciji, odnosno prekinuti praksu koja nema uporište u zakonu. Savjet je i roditelja okupljenih u udruženju Naša djeca 2014, koje će, najavljuju, i samo nastaviti voditi bitku za ukidanje trošarina. Za kraj radne sedmice iz Mostara toliko. Doviđenja. Hvala, Adla, za javljanje. U organizaciji misije OSS-a u BiH u Sarajevu je održan regionalni sastanak o smanjenju rizika od katastrofa za partnerske općine i Arhus centre država Jugoistočne Europe. Istaknuto je da se klimatske promjene ne mogu predvidjeti i zaustaviti, ali može se smanjiti rizik i pravovremeno reagirati. Potresi i različite klimatske promjene svakako da je nemoguće kontrolirati, ali mora se uspostaviti mehanizam koordinacije kako bi se spriječilo širenje daljnje katastrofe i ugrožavanje ljudskih života. Smo potpuno svjesni da nije moguće obećati da neće biti neka katastrofa, nesreća, i radi toga mi smo danas tu govoriti o saradnji, o raznim mogućnostima kako praviti i poboljšati i koordinaciju među raznim i domaćim institucijama. BiH posjeduje značajne kadrove, materijalna i tehnička sredstva, kapacitete kojima može u slučaju potrebe pomoći zemljama u regiji, ali kako je istaknuto, Bosna i Hercegovina i na ovom polju stoji u mjestu zbog političkih razloga. Bosna i Hercegovina mora imati isto ili slično što imaju svi u Europi, a to znači sistem koji je spreman da odgovori na najveći broj nesreća koje se dešavaju, a koje ne prevazilaze nacionalni odnosno državni nivo. Očekuje se da sistem koordinacije u izvanrednim okolnostima bude funkcionalan kako se BiH približava Europskoj uniji, a na tom putu imamo punu financijsku i stručnu podršku međunarodne zajednice. Biblioteka za slijepa i slabovidna lica u BiH kao jedinstvena institucija u oblasti kulture svim slijepim osobama omogućava korištenje njenih usluga od Brajevog pisma, digitalne tehnike te uvećanog tiska, i to bez ikakve naknade. Veliku pažnju i ljubav daju osobe koje ovdje obavljaju posao kako bi pomogli slijepim osobama. Sama vrijednost biblioteke je od velikog značaja. On ima mnogo veću vrijednost nego što ja to mogu opisati u kratkom vremenu. Ali ukratko rečeno, on ima značaj kao što vaša biblioteka znači za vas. Samo je mnogo teže ostvariti to za slijepe ljude nego za ljude koji normalno vide, jer prilagođavanje knjiga za naše potrebe je mnogo skuplje. 1200 slijepih lica, koliko ih ima ova biblioteka, kažu da pomažu jedni drugima i izlaze u susret na sve moguće načine kako bi zadovoljili svoje potrebe. Mi s našim korisnicima komuniciramo najčešće putem pošte, zato što naša knjiga ima sekogram. U kantonu Sarajevo starim, bolesnim i samohranim licima dva puta u toku sedmice dostavljamo knjige na kućne adrese, i to je nešto što mi sami sebi kažemo da je za nas najhumanija. Ustanovu je danas posjetio i predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Safet Softić, koji je želio da se upozna s radom biblioteke, vidi čime to ona raspolaže i utvrdi šta joj to nedostaje, te kako može da pomogne. Pokušat ću animirati članove kolegija da na neki način iznađemo metode i načine kako da jednokratno pomognemo ovoj ustanovi. Najveći problem sa kojim se susreću slijepe i slabovidne osobe su nerazumijevanje okoline za njihove potrebe. Zbog toga bi im značilo da na kratko usmjerimo na njih pažnju. Nakon što ju je prošloga tjedna vidjela publika u Portugalu, izložba fotografija Tabernakul vizualnog umjetnika Andreja Đerkovića predstavljena je i u Sarajevskoj galeriji Duplex 100 metara kvadratnih. Postavka obuhvaća seriju fotografija koje propituju ljudsko ponašanje i odnos prema historiji tijekom društvenih promjena u 6 gradova svijeta. Tabernakul ili svetohranište u religijskoj ikonografiji je mjesto u crkvi u kojem se čuvaju hostije za svetu pričest. Gradske trgove u Havani, Barceloni, Parizu, Istanbulu, Cirihu i Nirnbergu Andrej Đerković posmatra kao mjesta političke manipulacije, mjesta na kojima se mase hrane ideologijama koje su kroz modernu historiju dovodile do drastičnih društvenih promjena poput fašizma, komunizma, kapitalizma, terorizma. Na nekim trgovima ostaje taj trag tih promjena, nekim ne tako, da sam želio to, da fotografijom obilježim ta mjesta koja su bila korištena u istoriji i koja su dovela do posljedica koje su kasnije imale konsekvence u cijelom svijetu.
Kao što se u tabernakulu čuvaju hostije za euharistijsko slavlje, autor kroz 6 fotografskih triptiha gradske trgove posmatra kao mjesta na kojima se čuvaju ili ponekad brišu vidljivi tragovi historije. Izložba u galeriji Duplex za posjete je otvorena do 28. septembra, a nakon Sarajeva postavku će vidjeti publika u Istanbulu i Barceloni. Kako nas vrijeme očekuje idućih dana, saznaćemo u nastavku emisije. Sutra se u Bosni i Hercegovini očekuje sunčano vrijeme uz malu do umjerenu na oblaku. Jutarnja temperatura zraka uglavnom između 3 i 8, na jugu zemlje od 11 do 14, a najviša dnevna između 17 i 23, na jugu od 22 do 26 stupnjeva. Sunčano vrijeme uz malu do umjerenu na oblaku zadržat će se i narednih dana. Temperature između 15 i 21, na jugu od 22 do 25 stupnjeva. U Federaciji danas toliko. Hvala što ste bili s nama i ugodan vikend.